sastav 5. gardijske brigade potiče iz 204. vukovarske brigade i da kako ti vukovarski veterani najteže borbe su vodili u Vukovaru, u Granovcima. Brigada je prošla od kada je formirana 1992. godine teške terene gdje su vodile velike borbe za neovisnost domovine u našoj Posavini, Zadarsko zaleđe, Južno bojište i prošle godine, 1995. godine, bili smo na Livanjskoj bojišnici. A to samo govori da je brigada iskusna i da je sastavljena od prekaljenih boraca i mislim da je u ovom momentu jedna od najjačih brigada Hrvatske vojske. Gardijska brigada formirana je 5.10.1992. godine, a okosnica 5.4. gardijske brigade bila je 204. vukovarska brigada koju je zapovjedao današnji zapovjednik 5. gardijske brigade general bojnik Ivan Kapular. U 5. gardijsku brigadu su pristupile i jedna pješačka bojna iz 3. gardijske brigade koja je bila stacionirana ovdje u Vinkovcima, kao i veterani Domovinskog rata iz 109. 108. 121. 123. i 122. brigade Hrvatske vojske. Nalaze oruđa najjačeg topničkog diviziona Hrvatske vojske. Nakon uspješnog zaustavljanja daleko nadmoćnijeg neprijatelja u istočnoj Slavoniji, nakon intenzivne obuke na svim razinama zapovijedanja, za neprijatelja je učinak poznat i to je njegova budućnost i njegov najveći poraz. Pripadnik 5. gardijske brigade, kao i ostali gardijski brigada Hrvatske vojske, postaje se na sljedeći način. Mladići do 30 godina starosti koji žele da pristupe u gardijsku brigadu preko svojih ureda za obranu javljaju se u gardijsko nastavno središte koje djeluje ovdje u Vinkovcima u vojarni Bosut unutar 5. gardijske brigade. Koji su zdravstveno sposobni dolaze ovdje u gardijsko središte gdje pohađaju jednu mjesečnu obuku. Na toj jednoj mjesečnoj obuci posebno dolaze do izražaja psihofizičke sposobnosti svakog pojedinca, kao i cjelina stječu tu osnovna vojna znanja o vojnim vještinama. Samo najsposobniji i najuporniji završavaju ovu obuku i nakon je te jedne mjesečne obuke oni odlaze u gardijske postoje prema svojoj želji ili ostaju unutar 5. gardijske brigade. 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 244, 245,
To su mladi dečki, prosjek godine uglavnom negdje oko 70. godište, pa tako i ja, kao zapovjednik postrojbe 71. godište, a dječaka imamo i sad zadnje generacije 76. godište. Mislim da u postrojbi se vidi jedna velika perspektiva i u budućnosti, što ćemo i nastojati to i dokazati i pokazati.
je studio rata, bio sam radio sam u mehaničkoj radioni, jel, infaničkoj. Bio sam toka, jel. Civilni posao, da nemam uspored u svojskom. Ovaj poziv je težak, ali častan. Najteži trenuci kao zapovjedniku jeste kad dođe do poginije, pogibije jednog ili više vojnika. Kad je oca odlazio u rov, išli su, imam i mlađeg sina, on je nešto išao kasnije u vojsku, kad je oca išli u rat, ili na bojišnicu, kako ko zove, uvijek sam govorio im, nemojte ići zajedno u rov, ako slučajno padne granata, da mi bar jedan ostane. Nažalost, to se dogodilo. Ali eto, imam još jednog, i on je aktivan vojnik, mislim da je dobar vojnik. Ljudi ne mogu zaboraviti Vukovar. Ti ljudi koji su tamo živjeli nikad ga ne mogu zaboraviti. Previše je poginuli, previše je ranjeni. Previše je dijelova, mozaika ostalo u Vukovaru, Borovu naselju. Meni bi najdraže osobno bilo da se mi postavimo i kao vojska uđemo u Vukovaru. Odamo počast poginulima koji su tamo ostali velikani. Vi ste primijetili svi da je i Kljun i Kanđe Sokola uperene prema istoku. Kao pripadnik 5. brigade koja je stacionirana i zapovjedništvo ima ovdje u Vinkovcima, najsretniji trenutak će biti kad izađemo na Dunav, odnosno kad oslobodimo Vukovar.